Evo nas u Zagrebu, u samom centru Zagreba, u Donjem gradu. Imamo građevina Visoki trgovački sud Republike Hrvatske. Projekt cjelovite obnove zgrade nakon potresa. Ulična zgrada. Evo. Tko to radi da vidim? Izvođač Capital d.o. Ivanić grad, evo. Moram se gazdi zahvaliti. Tako da, vjerovatno će neko skužiti, a neko neće. Evo, znači, pravi se to sve. Baš lijepo. Sviđa mi se. Lijepa zgrada. Ovdje je lijepo. Tako je. Malo je tiho. Super. Teško tu naći parking u Zagrebu. Danas smo imali tu jedno gostovanje i onda gdje se parkira sad? Pogledajte vi ovdje. A? Pogledajte. Gdje? Evo. Mi smo se tu parkirali. Evo. To je to.